U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru. Koji su uskrsno iz groba Lazara, kad je već udoreti im, Gospodine, daruj pokoj mjesto oproštenja, koji će došuti žive mrtve i svijet ognje. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Oče naš, koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, od vrata pakleni, izbavi, Gospodine, duše njihove. Gospodine, usliši molitvu moju. Gospodin s vama. Pomolimo se, dostoj svemoguć vječni Bože, primite raj duše slugo i službenica svoji. Daj da oni koji su bili primatelji tijela i krvi Gospodina našega Isusa Krista ovdje na zemlji, budu i sudionici vječnog blaženstva na nebesima po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivale u miru. Duše njihove i duše svih vjernih mrtvih po milosrđu Božijem počivale u miru. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Pođimo u miru. Bogu hvala.
svečani dan. Hvala vam da ste danas s nama i da podijelite s nama našu radost. Ovom prigodom vam upućujemo jednu molbu. Mi nemamo svog župnika koji bi stalno boravio među nama i što bolje skrbio za nas, našu djecu, ali i za sve ovo što smo ovih zadnjih 50 godina žrtvovali, da imamo svoju župnu kuću i svoju župnu crkvu. Ovo je naša radost i naš ponos, ali i naša žrtva koju rado činimo na slavu Božju. Mi trebamo i želimo svećenika koji ima sve uvjete za pristojan život u našoj sredini. Molit ćemo za njega, molit ćemo skupa s njim. Slaćemo svoju djecu da ih poučava u vjeri i surađivati s njim. Kažene naše župne crkve, pomolimo se svoga podizno gospodinu Bogu našemu, da on nekde blagoslovi ovu vodu. I obećemo se poštopiti da je mi u znak pokore i na spomen našeg krštenja, a onda ćemo njome poprati i zidove ove crkve i novi oltar ove crkve. Pomogao nam gospodin svojom milošću da budemo poslušni Duhu Svetome koga smo primili, da vjerni ostanemo u njegovoj svetoj crkvi. Bože, ti svako stvorenje izvodiš svjetlu života, ljude obasipaš velikom svojom ljubavlju, te i očinskom brigom hraniš, rosom svoje ljubavi od mlijeka tisniš, i Kristu našoj božanskoj glavi neprestano privodiš. Od Tvome milosrdnome nauku, oni što griješni u vodu silaze, su umrli s Kristom, nevini ustaju. Postaju njegovi budovi i su važnici vječne nagrade. Molimo te, posveti ovu vodu. Kad poštopi nas i zidove ove crkve i ovaj novi oltar, to neka bude znak one svete kupelji što nas u Kristu popra i učini hramom Boga svetoga Duha. Daj da za svom braćom i sestrama što će u ovoj crkvi slaviti sveta kršćanska otajstva, stignemo u nebeski grad vječni Jeruzalem, to te molimo po Kristu gospodinu našem. Amen. Sad će biskup u pratnji svećenika blagoslovljenom vodom poškropiti zidove novosagrađene crkve i narod, a potom će na kraju poškropiti i sam oltar.
Djela, neka bude prisutan u ovom domu molitve. Mi smo hramu kojemu on stanuje. Neka nas milošću Duha Svetoga trajno čisti. Amen. Hvala Bogu na visini. Neukaučin. Riječi tvoje, Gospodine, dušu
oči prosvjetljuje. Riječi tvoje, Gospodine, dušu i život. Neopadan je strah, Gospodnji, ostaje svagda. Istinite su sudovi, Gospodnji, svi jednako pravedni. Riječi tvoje, Gospodine, dušu i život. Riječ ti usta mojih omiljele i razmišljanje srca moga pred licem tvojim. Gospodine, krivi moja, odkupitelju moj. Riječi tvoje, Gospodine, dušu i život. Čitanje knjige Otkrivenja svetog Ivana Apostola. Nastav rad na nebu, Mihael i anđel njegove, zarate sa zmajem. Zmaj uđe u rad i anđeli njegovi, ali ne nadvlada. I ne bi im više mjesta na nebu. Zbačen je zmaj veliki, stara zmija, imenom đavao Satana, zavodnik svega svijeta. Bačan je na zemlju, a s njime su bačeni i anđeli njegovi. Nemojte misliti da sam došao ukinuti zakon ili proroke. Nisam došao ukinuti, nego ispuniti. Zaista kažem vam, dok ne prođe nebo i zemlja, ne, ni jedno slovce, ni jedan potezić iz zakona neće proći, dok se sve ne zbude. To dakle ukine jedno tipa i najmanji zapovjedi i tako nauči ljude. Najmanji će biti u kraljevstvu nebeskom. Ako i bude vršio i druge učio, taj će biti velik u kraljevstvu nebeskom. Uistinu kažem vam, ne bude li pravednost vaša veća od pravednosti pismoznanaca i farizeja, ne, nećete ući u kraljevstvo nebeskom. Čuli ste da je rečeno starima ne ubiji, ko ubije, bit će podrednog sudu. Dragi župniše, Adolfe, draga braćo svećenici, draga djeco i mladi, dragi roditelji i svi drugi župljani, ove dragi mi župe Podačajić, dragi vjernici iz okolnih drugih župa, osobito poštovani visoki predstavnici vojske, vojni vlasti i civilni vlasti, općinski i drugi, dragi dobročinitelji ove župe i ove novo izgrađene župske crkve. Svi dragi prijatelji koji nas slušate preko Valova radio Livna i radija Herceg Bosne, svima vama, nabrojenima i vama koje nisam izrijekom spomenuo, ali ste u ovom času zajedno s nama u ovom svetom času slavljenja naše kršćanske vjere i stajanja pred licem Boga, stvoritelja našega i stvoritelja svega svijeta, iskreno zahvaljujem što ste odvojili dio svoga današnjeg vremena, da budete dionici doista ne svakidašnjeg slavlja nas kršćana, katolika, ovdje u Livanjskom kraju, u ovoj župi Podrakčajić, gdje su kršćani ne od jučer nazočni, nego duga stoljeća. Danas slavimo u ovoj župi zapravo tri sadržaja. Slavimo zajedno sa cijelom crkvom katoličkom blagdan nebeskoga zaštitnika svetoga Mihovila. Slavimo ovdje i molitveni dan za službe sigurnosti i mira naše vojske i policije. Hvala Bogu
da smo dočekali vremena sretna, normalnija, da možemo obilježavati i takav dan za vas, vrlo poštovana braćo u vjeri, koji obnašate ove i tekako važne službe u našoj domovini, u našoj državi, u našem društvu. I slavimo, evo, što je posebna radost i odlika današnjeg dana u ovoj župi, posvetu nove župne crkve. Posvijestimo bit svakog od ova tri sadržaja. Čuli smo najprije iz odlomka Svetoga pisma Novog Zavjeta iz knjige Otkrivenja Božju poruku o Božjim anđelima, posebno onima koji imaju specijalne dužnosti kad je u pitanju ljudski rod i sve stvoreno. Među njima je svakako posebno istaknuto ime Mihajla, da nas uz njega crkva stavi i drugu dvojicu arhanđela s posebnim službama koje su imali u povijesti spasenja ljudskog roda, a to je Gabriel i to su je Rafael. Mi ćemo se ovdje posebno zaustaviti na liku arhanđela Mihajla, jer je njemu posvećena i ova župa i ova nova izgrađena crkva. Njegova je posebna služba, kako čusmo i u ovom odlomku Novoga Zavjeta, ali i u knjigama Staroga Zavjeta, da pita sva stvorenja, dakle i na nebu i na zemlji, tko je to kao Bog naš stvoritelj? Ovo je pitanje bilo posebno upućeno jednom drugom divnom anđelu. Mi ga znademo po imenu Lucifer, lučonoša, svjetlonoša. Taj je anđeo stvorenje Božje, nažalost, kako nam tumači Božja istina, u svome, rekli bismo, srcu, svome naumu, odlučio da bude jednak Bogu. I rekao i sebi i svojim bližnjim, drugim anđelima, nećemo slušati Boga. Sve ljude Bog isti stvorio i zato onaj kojima vjere, taj više dužan da tu Božju nakladu, kroz stvaranje samog čovjeka, u različitosti poštuje, afirmira, a ne da se pravi Bogom na drugim. Ko se pravi Bogom na drugim, taj je sluga Lucifera, taj je prekrižio Boga svoga stvoritelja i taj je u opasnoj zabludi da uništi sebe, ali i svoje potomstvo. Kršćanski temeljni zakon, mi tako znademo da jest, ljubavi, on zahtijeva od svakoga kršćanina povjerenje i poštovanje dostojanstva svakog čovjeka, svakoga naroda i traži od nas solidarnost, praktičnu solidarnost sa svim ljudima, osobito sa obespravljenima, sa siromašnima, sa obezbijeđenima, ali isto tako uvažavanje i protivnika i neistomišljenika, pa čak i neprijatelja, kako nas Isus uči, a ja vam kažem, volite i neprijatelje svoje, činite dobro onima koji vas mrze, ako želite biti moji učenici, ako želite biti na mojoj strani. Toliko mi to u svome životu provodimo. Koliko smo mi vjerodostojni, a ne lažni kršćani, Kristovi učenici, ne možemo se ne pitati upravo i na ovakvom mjestu i u ovom svečanom trenutku. Ne samo članovi naše vojske i policije, nego i svi mi se moramo osjećati pozvani, raditi za dobro svih ljudi, za pravdu i pravednost, za izmirenje i mir u našem životnom ambijentu. U ovoj župi,
cijelom livanjskom kraju treba vladati istinski, pravedni mir i sloga među ljudima i među narodima, jer se ovdje propovijeda da je Bog postao naš brat u Isusu Kristu. Ne od juče se propovijeda, nego već 17 stoljeća. Svjedoče to i istopine ranokršćanskih bazilika ovdje u najbližoj blizini. To obavezuje vas. Nema strančarenja, nema ti Petrov, ja Pavlov, ti Apolonov, ili si Kristov, ili si Luciferov. A nije te Lucifer poučavao, nego te Krist poučava kako te treba imati na život. Tako je poučavao i tvoje roditelje, i tvoje pretke, kroz duga, duga stoljeća. Našao sam u staroj knjizi, u popisu katolika iz 1742. godine, i selo Čajić, Čajići se tako zvalo. I evo prezimena 1742. godine ovdje u Čajiću. Brko, Bašić, Tipanović, Kovač, Ljubičić, Ivanović, Mali, Paničić, Teklić, Lajinić, Vršić, Stilar, Zemljenju. Bilo je puno obitelji, jer su to bile velike zadruge. Evo prezimena. Neka su prezimena i danas ovdje nadučna u Livanjskom kraju, druga su došla ovamo. I oni su slušali ovo isto evanđelje. I oni su bili poučavani u isto Božjem nauku. Nisu bili ovakve sreće kao mi danas, da su mogli izgraditi ovako prelijepu crkvu. Nije bilo dozvoljeno tada graditi crkve, jer su tada kršćani bili ovdje ljudi drugoga reda. Vi ste danas puno sretniji u tome, ali oni nisu zaboravljali Božjega zakona. Imali su svećenike ne ovdje u župi vašoj, nego na jednom mjestu, da li u Livnu, da li u Vidošima, tada se zvala samo jednim imenom župa Livno, obuhvaćala i Prisoje, i Grabovicu, i Glavoč, i Crni Lug, i Rujane, Cirjeva, nekako i Ljubunčić. Svećenici su dolazili, ali još češće vjernici su išli tamo gdje bi svećenik zakazao da će biti misa. Udali su 4 konca i namukli gun i kabanicu i slavili su svetu misu. Jer kršćani i tada i u Livanjskom kraju cijeloj Bosni nisu bez nedjeljne svete mise htjeli ostati. I zato su mogli roditelji tadašnji biti najvjerodostojniji i najpotrebniji i najučinkovitiji vjeroučitelji svoje djece. Oni su bili poučeni od tadašnjih svećenika: draga majko, dragi oče, ti si svećenica, ti si svećenik u svojoj obitelji. Ne smiješ ti krivo se ponašati prema svome djetetu, prema svome sinu, kćeri, svojoj snahi ili zetu, prema starima i prema mlađima. To te Bog duži tvojoj savjesti. Ispada da su naši preci bolje upamtili vjeronauk nego neki današnji naši suvremenici, današnje majke i očevi, pa puštaju da im djeco odgaja bilo to drugi, a oni najmanji. Da život svoj izgrađujete u duhu Kristovog evanđelja. On je složio vaša srca i vaše pameti, i on je odlučio da imate ovdje, evo ovo lijepo mjesto susreta, ugodno mjesto susreta s njime, i da odlazite svaki puta iz ovoga njegovog hrama, radosni kući, obogaćeni novim duhovnim snagama, primajući svete sakramente, pogotovo svetu pričest, i slušajući Božju poruku, Božju istinu, Božju ljubav, Božje milosrđe sa ovoga mjesta, jer se s ovoga mjesta ništa drugo ne smije navješćivati doli Božji zakon koji tebi vrijedi za sadašnjost i budućnost. Ko ozbiljno računa s Kristom, svojim vođom i učiteljem, svojim spasiteljem i sucem, taj mora i u svojoj svakodnevnici izražavati Kristovu istinu, a to znači da sve ono što nije Kristova istina, da je laž, da je zavođenje čovjeka na krivi put, fatalni pogubni za njega. Da mora izražavati također Kristovo milosrđe, ljubav i dobrotu. A to se očituje između ostaloga i u
poštenom životu, u radinosti, u obiteljskoj i bračnoj slozi i čestitosti, u nesebičnosti, u međusobnom pomaganju, u duhovnim ili tjelesnim potrebama, počevši od ukućana pa do drugih ljudi.